Više od 1000 srednjoškolaca i njihovih voditelja okupilo se u Poreču povodom državnog prvenstva. Očekujem zalaganje, trud. Zato smo i došli da pobijedimo. Natjecatelji su pokazali svoje vještine u 8 različitih sportova. Najuspješnija škola državnog je Športska gimnazija iz Zagreba, a više od jednog zlata osvojila je i Kušlanova. Putovanje na svjetska natjecanja osigurali su i srednjoškolci iz Krapine, Đakova, Rijeke i Poreča. Rezultat baš nije previše bitan. Samo zabava, dobro.